Rekli smo već da se radi o 10 gubavaca, da je broj simboličan, čovjek ima 10 prstiju. To znači, to su svi prsti 10. Dakle, to je cijelina. 10 nije samo cijelina nas, 10 je i cijelina društva, zajednice. 10 je ljudi potrebno za molitvu, 10 ljudi je potrebno za zajednicu. Samo kad ima 10 ljudi na broju možemo smatrati da smo u cijelini i da možemo imati jednu zajednicu. Barem tako su Židovi smatrali u to vrijeme. I sada svi su oni ozdravili. Dok su išli, očistiše se. To znači svi su voljeni. Svi su ozdravljeni. Svi su ljubljeni u njihovoj bijedi. Svi su ljubljeni u njihovom siromaštvu. Svi su ljubljeni i u njihovoj udaljenosti od Boga. Ali jedan to razumije. Samo jedan to shvaća. On nije bolji od drugih, ali to razumije. I to je možda nekako slika nas kršćana. Nismo samo mi ljubljeni od Boga. Nismo samo mi spašeni. Nismo samo mi ozdravljeni. Nemamo samo mi pravo na odnos s Bogom. Ali mi smo toga svjesni. Možda malo više nego drugi. Jer o tome slušamo, jer to čitamo, jer dolazimo u crkvu, slušamo propovjedi. I onda tu u katehezi, u propovjedi čujemo te stvari, pa smo toga svjesni. Daj Bože da se možemo poistovjetiti sa ovim jednim koji se vratio. Vrati se. Zapravo glagol je obrati se. Drugim riječima, jedan čovjek se obratio. Jedan čovjek se promijenio slaveći Boga u sav glas. Evo vidite, to je spasenje. Kada možemo Bogu zahvaljivati i slaviti ga u sav glas. To je punina zdravlja. To je punina spasenja. To je punina života. On se vratio. Svi ljudi su ljubljeni, jedan se vratio. I to je ono na čemu moramo mi ustrajati. I to je ono što moramo podcrtati u našem životu. Tu potrebu da se vratimo Isusu nazad. Da budemo u odnosu s njime.